su li to budale? Dobio sam, ovo sad zvuči koji story super nove. Dakle, dobiješ stotine poruka od ljudi koji te podržavaju. Podržavaju te, dakle, u pravilu, svi te podržavaju koji ti se javljaju. I nikome ne padne na pamet da u tom zanosu nikome doda zavisnu rečenicu, čuj, je li to moguće, jesi to smiješ što ti radiš, ili je to protivno ustavu, nikome. Dakle, to govori o stanju svijesti i percepcije ljudi. Ovo doživljavaju kao nešto što je dio političke igre, utakmice, nadmetanja, u kojem se na kraju ide za part jedana na izborna mjesta i tamo se odlučuje. SDP je davno našao načine, dok sam ga ja vodio, kako da osujeti i obezglavi HDZ u pokušaju krađe, jer to su tvorničke postavke HDZ-a. Ukradi, otmi, opljačkaj. To je default. Dakle, organizirali smo se dovoljno dobro vojnički da to oni to ne mogu, to frustrira. I zato su izbori u Hrvatskoj ovakvi sa kutijama. Baš prosti ti izbori, ne elektronički, u koje ljudi počnu sumnjati pa im nije jasno šta se... Ovi seljački, zdravo seljački, u najboljem smislu te riječi, slavonski, dalmatinski, zagorski, seljački, su biti jedno ogledalo povjerenja. I ja idem na to. I to je sve. Šta će biti nakon toga? Biće pobjeda. HDZ-a neće biti. Plenković više neće ići u Brisel da tamo ne radi ništa. I da se okolo hvališe sa početkom pregovora Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom, ali Bosne i Hercegovine bez Hrvata. Bez Hrvata sa temeljnim pravima. Koje je taj isprazni šuplji karijerist, mamin sin, ne želi vratiti, a to može. To može. Može doći u Brisel svaki mjesec i reći, gledajte, zaustavljam ovo. Nema micanja, dakle, ono, iz čistog bijesa ću vam to napraviti dok se Hrvatima ne da elementarno što im pripada. Ali čujte, kolega, pa to nije fair, pa to se tak ne radi, mrši. To nam rade, to se Hrvatima radi. E, to više neće imati priliku ne raditi. Bili ste na raznim dužnostima već ono imate godine, to vas